što kad dobijem napadaj panike? Kada doživljavamo napadaj panike, često se zapletemo u začarani krug misli, osjećaja i tjelesnih osjeta. Važno je taj krug prekinuti i dopustiti si da se smirimo. Pokušajte se usredotočiti na okolinu. Duboko udahnite, polagano izdahnite. Pogledajte oko sebe i nabrojite sljedeće. Vidim 5 stvari. Koji se 5 predmeta nalazi u mojoj okolini? Čujem 4 stvari. Što u mojoj okolini proizvodi zvuk? Osjećam 3 stvari. Kakvu odjeću imam na sebi? Na kakvoj podlozi sjedim ili stojim? Je li mi hladno ili vruće? Mirišem 2 stvari. Koje mirise trenutno mogu osjetiti? Kušam 1 stvar. Što sam zadnje pojeo ili pojela? Još jednom duboko udahnite. Polagano izdahnite. Kako ste sad?